Dobar dan i dobrodošli na kanal. Danas pripremamo poznatu tortu koja će vam se sigurno svidjeti, odlična i jednostavna za pripremu. Najjednostavniji recept za Havanu. Prvo što uradimo je pripremimo suhe sastojke. 200 g oraha samljeti, 100 g šećera karamelizirati, da se otopi i dobije lijepu zlatnu boju. Nakon toga rasporediti na papir i ostaviti da se ohladi. Samljeti 370 g napolitanki od lješnjaka. Ohlađen šećer također dodati u smjesu. Sve samljeti. Prvi dio je spreman. Suhi sastojci su spremni. Dok pripremamo ostalo, ostaviti ih u frižider da stoje. Budu razabraniji. Za to vrijeme pripremamo želatin. 3 kesice želatine, 30 g, otopite u 100 ml vode. Ostavite da se zgusne. Zagrijati do ključanja 1 litar mlijeka u koji možemo dodati 120 g šećera. Kada mlijeko proključa, uklonite sa šporeta i dodajte želatin. Ovako izgleda. Sad promiješati da se želatin otopi u toplom mlijeku. Nakon toga potrebno je mlijeko dobro ohladiti. Kad se mlijeko dobro ohladilo, možemo nastaviti sa pripremom. Sad umutiti 350 ml mlijeka i 3 šlag pjene. Dobro ohlađeno mlijeko dodati u šlag. Mutiti mikserom. Prije ove pripreme mlijeko sam držala u frižideru. Baš je hladno. Na taj način dobijemo gusti šlag. Odmah spreman za pripremu torte Havane. Ukoliko na kraju dobijete rjeđi šlag, potrebno je samo kratko ostaviti u frižider i ponovo promiješati. Dobit ćete gusti šlag. Kod ovog recepta ne možete pogriješiti. Želatina reaguje i vrlo jednostavan recept. Veliku šerpu obložite folijom i redati smjesu. Najprije suhi dio, nakon toga šlag i redati. Pratite postupak. Posuda je 26 cm širine, duboka jer imamo bogatu i visoku tortu. Hvala što pratite moj kanal. Ukoliko se možda još niste pretplatili, možete to učiniti sada. Vaša podrška mi puno znači. Svaki like i komentar me veoma raduje.
Na kraju tortu ostavite u zamrzivač najmanje 4 sata ili preko noći da se dobro zaledi. Na kraju sam tortu premazala jednom šlag pjenom. Ukrasite po želji. Ukrašenu tortu ostavite sad u frižider i nakon toga brzo je spremna za posluživanje. Sve je bolja i bolja što duže stoji u frižideru. Bogata torta za svaku priliku. Lijepa i kada se presjeće. Vjerujem da će vam se dopasti ovaj recept i da ćete praviti na ovaj način. Hvala na gledanju i puno pozdrava do idućeg videa. Dobar dan i dobrodošli na kanal. Danas pripremamo Havana tortu po Aidinom receptu, koji uvijek uspijevam. Brza torta bez pečenja. Najjednostavniji recept. Pratite postupak pripreme. Najprije karamelizirati malo šećera, oko 100 grama. Lagano zagrijati šećer da se otopi i da dobije lijepu karamel boju, malo svjetliju. Pazite da ne izgori. Kad se šećer otopi, karamel je spreman. Brzo rasporedite na pek papir i ostavite da se ohladi. Pripremiti 200 grama mljevenih oraha. Nemojte sitniti previše. Volimo da se osjeti orah u torti. Samljeti napolitanke 2 pakovanja. Ovdje je 370 grama. Koristiti napolitanke sa lježnjakom. Pomiješala sam jednu tamniju i jednu svjetliju. Neobavezno. Možete uraditi po želji. Bitno da su sa lježnjakom. Ohlađen karamel također samljeti. To je to što daje poseban okus Havana torti. Lijepo hrskavo i ukusno prilikom degustacije torti. Sve suhe sastojke pomiješati i obavezno staviti u frižider dok se priprema ostalo za tortu. Smjesa bude ljepša i razabranija. To je važan savjet koji sam dobila za pripremu ove torte. Sad pripremiti želatin. 3 kesice, 30 grama, goveđi želatin. Pomiješati sa 100 ml vode i ostavite da se zgusne dok pripremate ostalo. U posudu staviti 1 litar mlijeka i dodati šećera po želji. Ovdje je oko 120 grama. Torta nije previše slatka. Veoma bude lagana. Mlijeko i šećer zagrijati do ključanja. Nije potrebno da vrije. Sad ukloniti sa šporeta i dodati želatin. U vrelo mlijeko dodati želatin i promiješati da se otopi.
Mlijeko je potrebno dobro ohladiti. Da bi ubrzala proces, stavim pod vodu. Kalup za tortu obložiti prozirnom folijom ili kesom i nastaviti sa pripremom. U 350 ml mlijeka umutiti 3 šlag pjene. Šlag miješati oko 5 minuta do željene čvrstoće. Stavila sam malo manje mlijeka da bude gušći. Možete koristiti i slatko vrhnje umjesto šlaga. Kad se želatin ohladio, dodala sam u šlag. Miješam mikserom. Smjesu samo kratko promiješati i sačekati. Ukoliko nije gusta, možete staviti u frižider, što sam i ja uradila, oko pola sata. Tek nakon 30 minuta u frižideru dobila sam divnu gustinu smjese za Havana tortu. Smjesa treba ovako da izgleda. Gusta da se mogu slagati dijelovi torte. Ostalo je još tortu rasporediti u kalup. Stavljamo najprije suhi dio, malo više na dno kalupa. Nakon toga naizmjenično suhi tečni dio do vrha torte. Hvala što pratite moj kanal. Nadam se da će vam se i ovaj recept dopasti i da ćete praviti na ovaj način. Ovu tortu pripremam prvi put i uspjela je. Svi su zadovoljni i oduševljeni našom Havana tortom. Drugi put će, vjerujem, biti još bolja, jer bi svakako koristila malo veći, dublji kalup. Možda bi tu stavila neku šerpu pa je obložila. Torta je veoma bogata filom i ukusnom kremom. Suhi dio nije potrebno rasporediti na rubove kalupa, da se torta lijepo zatvori, da se ne bi listala prilikom rezanja na kraju. To je jedan isto koristan savjet.
Ostao mi je višak smjese i fila koji sam rasporedila u 2 manje posudice i zaledila. Za brzi desert. Tortu na kraju posuti suhom smjesom od napolitanki i oraha i staviti u zamrzivač na hlađenje. Ostaviti najmanje 3 sata da se dobro zaledi ili najbolje preko noći. Preko torte stavite najlon da ne primi ostale mirise iz frižidera. Tortu možete ukrasiti sa šlagom ili šlag kremom. Po uputstvu sa kesice 125 ml mlijeka dodati i mutiti 3 minute na najjače. Tortu premazati šlag kremom i posuti sa malo oraha. Ostavite 30 minuta u frižider i nakon toga možete ovako hladnu poslužiti. I na kraju naša torta je spremna za posluživanje. Nadam se da će se i vama dopasti ovaj recept i da ćete probati na ovaj način pripremiti. Hvala vam na gledanju i puno pozdrava do idućeg videa. Ne zaboravite ispod napisati komentar kako vam se recept dopada, ostaviti jedan like podrške i pretplatiti se na kanal. Puno pozdrava i sve najbolje vam želim.